Vojkove stiže u Zagrebački dom sportova. 70 godina glazbe Podno Sljemena počinje jubilarno izdanje Zagrebačkog festivala. Uskoro počinje zanimljiv predbijenalski program najvažnijih Hrvatskog festivala suvremene glazbe. Ivana Kovač dolazi u nedjeljni Dalibor Petko Show. Publika se dobro sjeća njegovog prvog nastupa u rasprodanom domu sportova 2018. godine. A sada, evo ga opet. Vojko V vraća se na pozornicu doma sportova. Bio sam na WC u domu sportova, moji životni ciljevi su ispunjeni. U subotu 11. studenog u dom sportova stiže s novim studijskim albumom Dvojko. Riječ je o njegovom drugom po redu albumu, nastavku albumske trilogije započete albumom Vojko iz 2018. koji mu je donio 6 nominacija i 3 nagrade Porin, milijunske preglede spotova na YouTube-u i stotine koncerata diljem regije, te ga formirao u vodeće regionalno hip-hop ime. Kod prvog albuma je bilo dobro što sam ga već imao cijelo gotovoga i niko nije znao da radim album. Imao sam set pisa koji sam napravio i mogao sam odlučivati kao evo prvi single bi treba biti zove čovjeka da dokažem ljudima još znam repat, još mogu vrti rime vamo tamo. Drugi je mogao biti sa Huljićem da bude šok malo, da bude komercijalniji i treći kao ne može kao neki statement, ovo sam novi ja, to je kao to. I zbog toga to da se dobro funkcioniralo, ti singlovi su bili u razmaku od 2 mjeseca i onda izašao album i polučilo dobre rezultate. Put do drugog studijskog izdanja započeo je objavom singlova Moja lipa, Umoran, TT33, Evo me opet i Saborska penzija. Svi su oni bili popraćeni genijalnim video spotovima koje potpisuje Rino Barbir. Bez Rina moja karijera bi sigurno bila 30 do 50% slabija jer on iznosi, danas je vizualna komponenta je jednako bitna kao glazbena, došli smo do toga. Video spotovi su presudni, to je jednostavno, industrija je takva da ljudi konzumiraju glazbu uz video i Rino je genijalac kojim sam propustio sve nek radi. U početku sam bio skeptičan, nisam znao što će to biti neki hipsteraj, šta će to biti. Od toga lik je dokazao da je ono, genijalac jednostavno. Došli smo do toga da ono, skoro ja radim soundtrack za njegove videe, jer videe su toliko dobri da ono, bolji su mi videi nego pismeno za njerine, tako da svaka mu čast, hvala mu. Vojko je s Dvojkom izdominirao streaming platformama, a fizičko izdanje albuma na prvom je mjestu prodaje domaćih albuma. Uz ranije objavljene singlove, izdanje donosi još 9 novih pjesama u kojima Vojko V na sebi svojstven način promišlja svoju egzistenciju i svijet oko sebe. Na, cicili, mici, još jedna baza i gotovo sve. Stiče tih fraza koje su ušle u uporabu, drago mi da su ušle u uporabu, mislim da je dio reperskog posla da se smiješati te catchy fraze koje će ući. To bi možda bio pressing za idući album kao sad ja neki stvaratelj ti neki, kao bi rekao, poskočica, ono, šta je, tu i tamo, vamo, tamo. Ti ja sam ne radi baš to na drugom albumu, nekom je bilo bi mi lame sad radite neke opet te fraze. Pa tako da malo sam kalasa malo sa tim. A na prvom albumu su dosta razmišljali o tome ti fraza, koja fraza je dobra, na drugom malo manje. Kako zvuče pjesme s Dvojka uživo, publika će moći provjeriti 11. studenog u Zagrebačkom domu sportova. Ove godine Zagrebački festival slavi svoj jubilej. 70 godina najstarijeg festivala zabavne glazbe u ovom dijelu svijeta proslavit će se nastupom 18 odabranih izvođača i pjesama. Festival će biti, ja već vidim sada po probama da će biti odličan, orkestar je super, imamo 18 novih pjesama, naravno da ćemo se prisjetiti nekih pjesama Drage Diklića, a na samom početku ćemo se prisjetiti pjesama Ive Robića, s obzirom da je ove godine obilježavamo 100-godišnjicu tog velikana koji je zapravo najljepša djela zapravo pjeva na zagrebačkim festivalima. Zagrebački festival ima 70, ja nemam ni pola od toga, stvarno velika čast, mislim, biti samo u društvu ovih divnih ljudi danas i nastupiti na jednom takvom jubileju, onak 5 minuta od
kuće u kojoj sam odrastao, mene to uvijek ono, uvijek mi je srce puno kad sam na Zagreb festu, tako da jedva čekam. Pa Zagrebački festival, evo, ovaj put, treći put se, da tako kažem, natječem, pojavljujem i jako mi je poseban, mislim da ima jedno veliko ime, da je velika platforma, pogotovo za mlade, nove ljude. I ono, imaš priliku nastupiti ispred vrhunskog orkestra, što nikad nije loše za novu pjesmu. Zagrebački festival uvijek je bio platforma za mlade izvođače i prilika za ulazak u glazbeni svijet. Mnogi koji su svoje prve glazbene korake napravili na festivalu, danas su velikani i doajeni hrvatske glazbe. A ljuda trebalo zaslužiti doći na festival. Ja se sjećam se da sam ja Pera Gotovca koji me otkrio, zapravo gospođa pokojna Jagoda Bujić ga je srela na Stradunu i rekao, Pero, tiži na one skaline, tamo pjeva jedan mulac, moglo bi od njega nešto biti. I Pero, ja sam trebao išći na rad u Njemačku kao tapetar u Volkswagen, možda bi danas jedan na mojim sicima da sam otišao. I Pero kaže, mladi će zaboraviti vi Njemačku, došli vama je mjesto Zagreba. Tada se kaže, lijepo je da je festival doživio te godine, ali ipak je mlađi od mene. Ja imam malo više. Kad je festival zapravo počeo, to je bilo vrijeme kad sam se ja počeo zanimati za zabavnu glazbu. Prije 65 godina sam ja počeo pjevati zapravo profesionalno, kad je festival bio star već 5 godina. Ovogodišnji natjecatelji nestrpljivo čekaju pozornicu Zagrebačkog festivala. Osim odličnih nastupa, očekuje se kao i svake godine odlično druženje. Ide se sad super, isprobali jesmo te momente jer imamo jednu koreografiju. Da, okušat ću se malo u tim nekakvim zonama u kojima još možda nisam. Imam onaj Madonna mikrofon, tako da možete me zvati Madonna i bit će zabavno. Pripremam se kroz probe, pripremila sam sad one sve neke ženske stvari, outfit i to mi je iskreno uvijek najgori dio. Tako da što se tiče ovog pjevačkog, to će biti sve zabavno i mislim da je atmosfera super, puno dobrih izvođača ove godine. Posebnu draž daje što se nismo dugo vidjeli, bile su te neke godine koje jesu pa sad malo nadoknađujemo. Što se mene tiče osobno kao kant autora, Zagrebački festival nezaobilazan zapravo i kao kultni hrvatski festival zabavne glazbe, kao festival sa prekrasnim šansonama koje izuzetno, izuzetno puno volim i koje sam pratio još od malena. I naravno sa već pjevačkim legendama. To je bezbroj velikih pjevača je donio Zagrebački festival i posebno mi ove godine drago što sam tu i nazočan kao kao izvođač i kao glazbenik koji na neki način slavi i štuje 70. obljetnicu Zagrebačkog festivala. 32. izdanje festivala Muzički bijenale Zagreb održat će se od 13. do 22. travnja 2023. godine i još jednom pretvoriti Zagreb u Europski centar suvremene glazbe, predstavljajući sva njezina lica, od klasika glazbe 20. stoljeća preko radikalnog novog zvuka i elektroničke glazbe do glazbenih dijela skladanih namjenski za bebe. Prije početka samog festivala očekuje nas iznimno zanimljiv predbijenalski program koji će početi već 29. ožujka te svojim bogatim umjetničkim, izložbenim i diskurzivnim programom otvoriti važna pitanja utjecaja tehnologije na razvoj umjetnosti, odnosno institucionalne i nezavisne kulture i ekološke održivosti u kulturi. Više o programu i lokacijama održavanja programa može se pronaći na internetskim stranicama Bijenala. Kako provesti nedjeljno popodne nego uz dobro društvo i Dalibor Petko Show? Ovoga puta u goste je stigla Ivana Kovač. Svirali su se ono Ivanine pisme klasične i dvi nove. A neću ti sad reći. Gledatelji će to vidjeti u nedjelju. Bilo je fantastično, bili su mi fantastični gosti, jedan bolji od drugog, kod Alibora uvijek zabavno, pogotovo sa njegovim knjizovima i nadam se da će me ponovo zvati. Opušteno druženje, odlična zabava i zarazna glazba čekaju vas ove nedjelje na CMC televiziji. Ja sam Ivana Kovač i ove nedjelje gledajte me u Dalibor Petko Show u 3 sata popodne.